Lijep pozdrav, dragi moji gledatelji sjajnog srca, dobro mi došli na moj kanal i dobrodošli u još jedno čitanje. Evo, završili su blagdani, praznici, još nekima traju. To su sve, kako bih rekla, stvari koje se događaju, ali treba nastaviti i dalje biti sretan, jel tako? Biti sretan i biti ispunjen u svim danima, ne samo ono u božićno vrijeme, nego u svim danima težiti toj istinskoj sreći, istinskom zadovoljstvu kroz dakle, ove metode o kojima ja puno pričam i kroz rad, svjestan rad na sebi, dragi moji ljudi. Dobro mi došli. Ajde, ja ovdje sam već krenula otvarati. Znate da ja uvijek idemo u glavu odmah. Počela sam otvarati karte i otvorila sam energiju. Dakle, vidim neku osobu. Naravno, vi ćete uzeti što vam rezonira. Ovo su opće poruke, opće čitanje. Za neke će vrijediti sve, za neke jedan dio, ali dominantna poruka za vas koji me gledate je ova. Dakle, postoji neka osoba kojoj vi jako nedostajete. Jer došla je ovdje karta, kaže I am manifesting you, manifestiram te. Znači, želim te vidjeti. To je onu energiju koju ja nekako osjećam. Zašto vas ova osoba želi vidjeti? Zato što ste vi svjetlo u njenom životu. Vi ste inače osoba koja svjetlite. Naravno, vi znate da se ovo odnosi na vas jer u svom srcu ćete to osjetiti. Ove poruke, kad osjetite da je to vaše, da rezonira, da prepoznajete u svom srcu, u svom trbuhu, onaj osjećaj, osjetite, to je to. I onda lijepo povežite se s ovom energijom, komentirajte nešto lijepo i na taj način stvaramo jedno polje izrazito transformativne i dobre energije koja je za sve dobra, za svakoga je dobra. Jer pozitivne stvari i ono što ulijevamo u okruženje, u kolektiv, svi imaju benefite od toga. Kad bi to ljudi shvatili i kad bi radili za cijelinu, onda ne bi imali, vjerujte mi, 90% problema koje sad postoje u društvima, u većini društava. Ono što dalje vidim, dakle, vi ste svjetlo za ovu osobu, vi ste svjetlo općenito, ja vidim ovdje, u vašim okruženjima. I naravno, tko to ne voli svjetlo? Ova osoba vas manifestira. Jednostavno, imam dojam da, pogledajte, izašla je kao King of Swords. Osoba koja jako puno razmišlja, misli o vama, razmišlja o svojim postupcima. Ova osoba do detalja secira sve. Znači, do detalja, vidite, ovdje je ova mudra sova. Ova osoba se čak obraća nekome, možda se čak, vidite ovu kartu, prvi put vidim na ovaj način, to je ta čarolija kod čitanja karata, energija kako jednostavno neke stvari, koliko puta mi ova karta izašla, tek sad vidim. Dakle, imam dojam da se ova osoba čak obratila nekoj mudroj osobi, pitala ju je za savjet ili je čak došla u kontakt sa nekom emisijom. Znači, sinkroniciteti vam tako rade da poruka dođe do osobe koja treba doći. A imam dojam da je izrazito snažna poruka kroz nekakav naizgled slučajan događaj koji se podastrio ispred u polju ove vaše osobe, da je ova osoba dobila neku poruku, neku mudrost. Imam dojam da ju je ta rečenica ili ta emisija ili to nešto što joj je rečeno duboko potaknulo na razmišljanje o vama. Jednostavno je duboko potaknulo na razmišljanje o vama. Da, ovdje vidim čak
znači sa više strana te poruke su dolazile, sa raznih strana, naprosto kao da se sve, čitav svemir se urotio da ova osoba dobije tu poruku. Imam dojam da je ova vaša osoba bježala od svojih osjećaja prema vama ili nekakvih dubljeg razmišljanja o stvarima. Međutim, sada je iz više smjerova naprosto je bila primorena sjesti. Naročito vidim da su joj se, nisu to samo pozitivne poruke, tu su se njoj dogodile i neke negativne stvari koje je ovo ovdje doživljavam kao neku njenu karmu, jer ova osoba je izbjegavala preuzeti odgovornost u nekim prošlim vremenima i naprosto se ta karma, ta energija koju ona vukljala na svojim leđima se počela manifestirati u 3D realnosti. Kako se manifestirala? Na način da su dvije osobe, ja mislim da ovdje vidim, samo da vidim, dvije su ptice. Znači, najmanje dvije osobe su vašu osobu, kako bih rekla, napravile su nešto nešto ružno, nešto što je jako vašoj osobi vidljivo bilo da je ružno. I to je još više pokazalo razliku između vas i tih osoba, toj vašoj osobi. Znači, naročito uz ovu odre mudru sovu, ovo može biti i njen unutarnji glas, više ja. Znači, ova osoba je iz više smjerova dobila različite informacije koje je dovede do jednog te istog zaključka, a to je da ste vi nešto, kako bih rekla, što se događa, pa ne znam, jedan put u životu. I ona sad razmišlja o mnogo toga. Vidite, već sam to i pričala u prijašnjim videima, sad ne znam u kojem je to dijelu bilo, ali ova osoba, vi izlazite zaista kao zvijezda. Često to izlazi znači kao zvijezda i ovdje mi izlazite kao kraljica štapova. Znači, znate li vi koja je to? To je energija koju ne možeš ne zamijetiti. Znači, vi ste i u 3D realnosti, i u materijalnoj, i u 5D nematerijalnoj realnosti, vi ste vrhunska osoba. Imate spoj, mnogi od vas, spoj, kako bih rekla, i onoga vidljivoga, lijepoga na vama i nevidljivoga. Znači i karakter, duša i tijelo. I to oboje na jednoj visokoj razini. Zaista ovo je energija, posebno energija u kojoj se vi sad nalazite. Znači, vi vibrirate jako visoko. Znači, jako visoko. I naprosto vidite kako ova žena ovdje svira harfu. Vi jednostavno slijedite svoj put i svirate pod ritmom svog vlastitog bubnja ili svoje vlastite harfe i svirate pod ritmom svoje vlastite duše. Toliko ste uronjeni u sebe da prirodno ste magnetični. To se prirodno, znači taj vaš uronjenost u samog sebe, u onaj najljepši dio sebe, se očituje tako da vi proizvodite tako jednu prekrasnu vibraciju u ovom 3D svijetu. I naprosto taj spoj, to je nešto što se ne može ne zamijetiti, to je nešto što je magnetično. I nasuprot toga imamo ovu vašu osobu koja to tako, ovu osobu koja razmišlja o svemu, o svim postupcima i koja je ponukana da razmišlja o svim postupcima i događajima koji su bili prije. Sad, ovdje imamo kartu, izašla je karta ništa. Znači ništa, znači nekakav blackout se dogodio.
nešto se dogodilo kao nekakav reset. Reset, ja imam dojam da taj reset to vam je nešto što se zove kozmičko balansiranje stvari. Često ja govorim, ti možeš raditi neke stvari koje nisu dobre i nisu usklađene sa božanskim planom. By the way, kad nešto radimo što nije usklađeno sa božanskim planom, to se naziva grijeh. Samo što su kroz povijest taj grijeh povezali sa nečim lošim, znači nema to, nego ti jednostavno ako si u grijehu, pod navodnike grijehu, Bog nije neki koji te kažnjava, ali ako si ti u grijehu, ti samo to znači da nisi u alignmentu. Ta riječ grijeh, kad se gleda u ovim starim jezicima, bilo da je sanskrit ili bilo koji drugi stari jezik, ta riječ zapravo znači neusklađenost. Ti nisi usklađen sa Božjim alignmentom, sa Božjim planom. I onda si u grijehu. Ali što to znači? To ne znači da si ti loš, nego samo znači da posljedice koje se dobivaju nisu dobre, nisu onakve kakve ti možeš imati kad si u alignmentu. Kad si u Božjem alignmentu i radiš Božju volju, onda su posljedice božanske. A ako nisi, onda si neusklađen. I to je onda nazvano grijehom i onda, međutim, tu se sad stvorila cijela priča o tom grijehu, ne valja, ti ćeš ići u pakao, ovo, ono. To su sve stvari koje zapravo primarno nisu tako osmišljene, bar je to tako ono kako ja vidim stvari, kako sam proučavala, nego to samo znači da nisi u alignmentu kad si u grijehu. Jel? Da nisi usklađen i ono što se dogodi, ti možeš raditi te stvari koje nisu u alignmentu neko vrijeme, ali onda ti se dogodi jedan kao da Bog potegne jednu crtu i onda se sračunava. Jel? Ono što je bitno u toj cijeloj priči je da sve teži ravnoteži. Naprimjer, ako je vama neko stalno radio zlo ili vam htio napakostiti, u tom momentu kada se dogodi to povlačenje crte, stvari će se balansirati. Naprimjer, ako ste vi osoba koja je ostala u alignmentu i nije se dala isprovocirati, balansirat će se priča na taj način da će energija koja je bila vama upućena negativna vratiti se nazad pošiljaocu. To vam je naprosto zakon. I ovdje mislim da se dogodio nekakav reset, pošto ste vi ostali u ovoj svojoj energiji zvijezde i radili se, vidite, vi ste osoba koja je naprosto uronjena u sebe, vi se ne bavite drugim ljudima, vi se bavite sobom, kako biti bolja od sebe, kako naprosto što još mogu napraviti ljepše, bolje, pametnije. I zato ste, dok vi napredujete, neko drugi, ova vaša osoba se isto ogriješila o vas. Međutim, ja ovdje osjećam da nije samo ta vaša osoba, nego da je bilo tu još nekih ljudi koji su se umjesto da rade na sebi, umjesto da ih vi inspirirate, oni su bili ljubomorni na vas i zapravo su se to vrijeme koje trebaju iskoristiti da se bave sobom, bavili su se vama na negativan način i sad im se to sve vratilo nazad. Naročito ovoj vašoj osobi, jer ovdje vidim da ona dobiva nekakav materializirani ekvivalent njene energije iz njene prošlosti, koja nije bila, opet kažem, u alignmentu sa božanskim zakonima. Znači, ova vaša osoba je i prije vas se ogriješila o druge ljude, a ogriješila se i o vas. Sve to skupa izaziva smrt njenog ega, jer vi ste suđeni jednom drugom. Znači, ova osoba, njoj je bilo suđeno da susretne vas. Jer ona je i prije vas, kako bih rekla, prolazila je nekažnjeno zbog nepreuzimanja odgovornosti za neke svoje postupke. Inače, vi ste osoba koja nije kao svaka druga osoba. Znači,
Zato ne valja raditi zlo drugim ljudima. Ti nikad ne znaš na koga ćeš naići. Pošto ste vi ostali čisti, ne samo da ste ostali čisti, nego ste nadograđivali non stop sebe, ova vaša osoba, njoj se vratila ta energija koju je ona upućivala, a ovo se može odnositi i na druge osobe koji su vam upućivale negativnu energiju, jer osjećam da je tu bilo više osoba. Te osobe doživljavaju sada u ovom trenutku kad vi gledate ego death, smrt ega. Sve što su mislile da je istina sada pada u vodu kao kula karata. Vidite, spada u vodu kao kula karata. I te su osobe svjesne su one da je to radi vas. U smislu da su se ogriješili o vas. Neki od njih su u periodu prije radili projekcije misleći da vi njima nešto šaljete nekakve. Međutim, to nema veze. Vi ste uronjeni sami u sebe. Ne bavite se uopće drugim ljudima u tom smislu, nego ove osobe i ova osoba koja razmišlja o vama shvaća da je to zbog postupanja prema vama i zbog postupanja prema drugim osobama zbog kojih nije dobivena karma. Nisu se izravnali računi, ali sada se izravnavaju računi. Za neke od vas ovo može biti konformacija ako je, recimo, ta osoba bila negdje da ste nešto zajedno radili ili ste kolaborirali u nečemu ili ste se znali preko posla, ovako nešto. I ovdje vidim da je promjena kao da se jedan ciklus završio i da je promjena u shvaćanju situacije i kod ove vaše osobe, ali je i promjena kod vas. Vi ste u jednom vrlo sretnom ciklusu, jednom totalno drugačijem ciklusu. Znači, vi ste izašli iz ovih priča i vi ste u novom ciklusu. Znači, i vaša ta osoba i vi totalno ste u novom ciklusu. Time se ova vaša priča, kako bih rekla, ona je dobila svoje značenje, jer često puta ti odnosi su prvenstveno odnosi dubokih povezanosti gdje osjetite instantnu privlačnost prema nekome. Ti odnosi prvenstveno služe da biste naučili lekciju. Međutim, ljudi se uhvate tog osjećaja povezanosti za kojim svi čeznemo, jer mi kroz odnose svi čeznemo za tom povezanošću, za osjećajem sigurnosti, ljepote, dobrote koju smo imali sa Bogom i koju imamo sa Bogom, sa našim Tvorcem i koji smo imali također u prenatalnom periodu. To je isto taj osjećaj, znači sigurnosti, zaštite, zbrinutosti i tako dalje. I kad susretnete osobu s kojom imate visoku povezanost, bilo da je nebitno sad naziv, bilo da je blizanački plamen, visoka srodna duša, nebitno, nećemo uopće sad ograničavati se s nazivima. By the way, vi svi koji se pitate gdje su čitanja za blizanačke plamenove srodne duše, sve ovo što ja čitam se može odnositi i na te odnose. Znači, jednostavno poruke koje izađu, rekla sam vam na početku, znači mogu rezonirati jednim dijelom ili sve, ali one su za vas. I posebno ja sam specijalizirana i nekako uvijek kad čitam, većinom čitam za te duboke povezanosti. Znači, poruke koje dobivam su za duboke povezanosti. Tako da sve je to znači utkano u ova čitanja. Dakle, što ne znači da ih neću imati i pod tim naslovom, naročito na novom drugom kanalu Shiny Heart. Tu ću sigurno imati u dogledno vrijeme čitanja za blizanačke plamenove visoke povezanosti baš pod tim naslovom. Ali ono što sam vam htjela reći je da ste vi ispunili tu primarnu svrhu sa ovim svom vašom osobom, ovim ovdje di mi je kralj mačeva, King of Swords, zato što
je trigerirana lekcija koja treba biti naučena. Sa svime što se dogodilo, vi ste pokazali, znači vi ste položili ispit, ja točno vidim, jer se univerzumu, koliko god vam je bilo teško, pokazali da birate svoj mir, da birate sebe, odnosno svoje sebstvo, da ste izabrali biti bez obzira na sve u alignmentu sa Bogom. Jeli? Dok je druga osoba, trigerirane su joj njene duboke traume i trigerirano joj je da pogleda dublje u sebe i sada ima mogućnost promijeniti nešto u svom ponašanju. Naročito se to odnosi na preuzimanje odgovornosti za svoje postupke. Jer ova osoba, gledajte, uopće se nije htjela prije zamarati. Što ću se ja s time zamarati? Tako je, kako je. Tako je mislila da će biti i s vama, da će sad ona odšetati i da će ona moći nastaviti sa svojim životom. Međutim, to se ne može dogoditi i to se nije dogodilo, jer malo prije sam vam rekla, ova osoba je iz više smjerova naprosto gurnuta da razmišlja o ovim stvarima i da na različite načine i ne samo na lijepe poruke. Rekla sam, tu su bile i jako ružne situacije koje su se njoj počele događati ispred njenih očiju, gdje je vidjela te neke ljude, naročito dvije osobe. Vidjela ih je, što se kaže, u dušu, vidjela ih je kakve su, a to su crne vrane, dvije crne vrane koje su, baš me zanima, ajde, koje su to dvije crne vrane, šta su one radile tamo. Evo ove su dvije, vidite kako ih ova vaša osoba gleda. I ovdje se drži za ovaj štap gdje je ova sova. Znači, ova osoba se, ja bih čak rekla da je ona se sjetila nekih vaših riječi ili joj je vaše više ja reklo nešto i ona se na tim riječima zadubila, jer je mogla vidjeti kroz ponašanje te dvije švrake, mogla je vidjeti kako se i ona ponašala. Rekli smo da su te dvije švrake odraz njenog ponašanja u prijašnjem periodu. Ona je vidjela da se i ona tako u nekom momentu ponašala, možda prema vama, kao vidjela je dublje aspekte svog ponašanja koje prije nije vidjela, a koji nisu dobri, koji nisu u alignmentu s onim kako bi stvari trebale izgledati. Ovoj osobi vi jako nedostajete. Vi ste njeno svjetlo, sunce, sretna zvijezda. Ona, gledajte, ona vas želi zagrliti, let me hold you. Nekako vi ste njoj slatki, ja to tako osjećam. 777 može biti značajan, ajde lijepo napišite u komentarima ako ova energija rezonira ili ako se želite povezati, povezujem se s ovom energijom, rezonira i 777. Također poruka kaže, da li ti mene uvijek vidiš na taj način? Znači, ova osoba se pita da li, znači ona zna da postoji nešto između vas, ali pita se da li vi nju vidite na taj način. Kaže, jednostavno sanjam o svemu s tobom. Sanjam o svemu, ja bih sve imao ili imala s tobom. To ova osoba želi s vama. I pita se da li vi na nju mislite kao što ona na vas misli. Da li vi na nju mislite kao što ona na vas misli? Ova osoba je, vidite se, ova karta došla u obrnutom položaju, a ovo je King of Pentacles. Ova osoba je, ja bih rekla, ona ima taj potencijal, ali u periodu prije ona je istupila iz tog svog božanskog potencijala. Kao neka chicken, znate šta je ono chicken? Ono ustrašena kokica koja je, ne preuzimajući odgovornost, ne znam što se njoj dogodilo toj osobi, jer ova osoba, koliko vidim, ona ima tu snažnu energiju i naprosto je donosila krive odluke.
Ali ono što vidim je da sad ima mogućnost promijeniti te odluke. Jer stvari vidi čišće. Ova osoba je dosta bila ranjena u prošlom periodu, to se njoj dogodilo. Jer ova osoba, koliko god ćete mnogi sad reći vi, neki ćete reći, ma je, znam ja da je ona takva mekana dušica, neki ćete reći, ma koga šljivi ili koje šljivi, kako se ponaša, ali bez obzira, znači ova osoba se zaista mogla svirepo ponašati prema vama, ali ono što vidim je da je ona stvarno u svojoj biti jedna dušica. Znači kad bi vi sa nju vidjeli kad je ona bila dijete, vi biste vidjeli da je to jedno krasno dijete bilo. Znači pazite ovo što ja govorim. Prvo, ne mora se odnositi na sve vaše osobe. Znači drugo, jednostavno, kako bih rekla, probajte osjetiti da li je to za vas. Nemojte na silu utrpavati želeći da to bude ta vaša osoba, pa na silu utrpavati ako se radi stvarno o nekom divljaku, luđaku ili divljakuši koja je prešla zaista na drugu stranu narcisa i ostalih tih ružnih imena, jeli? I kojoj nema spasa, šta se kaže, jedino ako je dragi Bog pomiluje. Znači ako se radi takvoj nekoj osobi, onda sigurno ovaj dio poruke koji sad govorim nije za vas. Ali ako se radi o osobi koja je još uvijek ima šanse da pređe na stranu dobra, a ovdje što sam vidjela po ovim energijama, ova osoba ima šanse, jer vidim da joj je data, znači da nema šanse, ne bi se božanstvo s njom bavilo, ali ono joj i dalje šalje poruke, znači ima još, ta vrata se nisu skroz zatvorila. I ova osoba, kad biste vi nju vidjeli, vi biste kao dijete, vi biste vidjeli da je to jedno milo i dobro dijete koje je puno propatilo. Ja čak mislim da ova osoba bila jako, jako osjetljiva. Čak za neke od vas će vrijediti da se ova osoba, Bože prosti, da je htjela dignuti ruku na sebe u nekom periodu prije svog života. Toliko je bila depresivna i tužna, toliko je bila ranjena i to na jako ružne načine. Ovo je karta 10 mačeva, to nije mala energija. I jako je molila, čak je ovdje možda na nečijem, ne znam, molila je jako, teško ona to shvaćala, prihvaćala. I što se dogodilo? Da bi se zaštitila od te boli, ova osoba je preuzela nekakav identitet zaštite. I zato je njoj ljubav koju je osjetila s vama ili bilo što, ne mora ovo biti sad ljubavna neka situacija, može biti nekakva druga interakcija, prijateljska, ne znam, bilo koja druga, ali ova osoba je definitivno osjetila čistoću i ljepotu vašeg srca. I što se dogodilo? Ona ne zna kako se ponaša s time. Ne zna jer je naprosto zatvorila svoje srce, a s druge strane joj vi pašete, vidi da ste vi njeno svjetlo i nasušni ste joj, vi ste nasušni ovoj osobi. I zato sam rekla, kad biste vidjeli očima kako ona izgledala kad je bila dijete, kako se ponašala, vidjeli biste zašto je ona takva. Naravno, to ne opravdava njeno postupanje, dapače. Njena trenutna lekcija je da ona mora naučiti prihvatiti odgovornost za svoje postupke, jer ti kad dođeš u neku dob nakon 18. godine i dalje, naročito što ide život dalje, ti ne možeš više reći to mi se dogodilo u djetinjstvu, moj mama, moj tata to su napravili. Ne, to vrijedi za dijete, jel? Međutim, kad si ti odrasla osoba, ti si odgovorna, bez obzira što ti se to dogodilo, ali ti si odgovorna za svoj život, da počistiš to što ti je u srcu, da počistiš, ošišaš tu draču, da iscijeliš, da odeš, da odradiš. Imaju razni načini kako se može odraditi te zatočene emocije, ta bol. Ne znam, nekome će pasati razgovor, nekome će pasati meditacija, nekome će pasati radionice nekome će pasati priroda, nekome će pasati usklađivanje sa nekom osobom kojoj se divite.
ali u svakom slučaju ćeš shvatiti da moraš nešto napraviti, otvorit ćeš se da promijeniš sebe. Jer bez te otvorenosti da mijenjaš sebe nema ni promjene. Ako ti misliš da sve znaš, ako se bojiš ući u tu svoju gomilu unutar sebe, onda ćeš non stop pituravati, šminkati, non stop ćeš nešto maskirati, dok ne dođe u život neko poput vas kao što ste vi došli ovoj osobi. Jednostavno ste je suočili da mora mijenjati stvari. Niste mi ništa konkretno napravili, ali samo svojom pojavom. Vi ste svjetlo. The light. Tako da ova osoba je sada, nadajmo se da će nešto naučiti, da će nešto shvatiti, ali nije ona glupa, ova osoba nije glupa, ona izlazi kao kralj mačeva. To su izrazito pametni ljudi, inteligentni ljudi. Međutim, džabe ti inteligencija ako si, Bože prosti, glup u stvarima ovima u kojima trebaš biti hrabar. Prvo moraš biti hrabar da uđeš u sebe, da se suočiš. Ljudi se boje ući u sebe, ali misle da će ih progutati te emocije. Neće, to su samo osjećaji koje treba samo odraditi. I onda ćeš se osloboditi. Dobro, vi ste za ovu osobu stvarno jedna radost, ona bi sve učinila za vas, ozbiljno. Ona bi sve učinila za vas, samo da vas vidi sretno. To je istinska njena emocija. Njena istinska emocija, sad kad oduzmemo ovo što su maske i što ona čini i što je napravila i što radi, njena istinska emocija je da bi ona sve učinila za vaš osmijeh, da vas vidi sretnom osobom. Pa i kućicu, ako bi vi rekli želim kućicu na stablu sa srcolikim ili nekim bilo kojim prozorima i da mi malo viri lišće da mogu vidjeti, ona bi to za vas napravila. Zaista vas ova osoba istinski, znači u njenom srcu je taj osjećaj da vas ona želi vidjeti sretnom osobom. I zato ja kad govorim, ovo se ne odnosi zaista, čitanje ne odnosi se na one narcise koji nemaju osjećaja, razumijete, koji su zatvorili skoro svoje srce. Ova osoba nije zatvorila skoro svoje srce, ona je stavila puste maske, ali u njenom srcu još postoji ta želja da vas učini sretnom osobom. Narcisi su osobe koje su već gotove, koje su već poprimili, prihvatili ovaj drugi karakter i zaboravili su uopće tko su i ne mogu do svojih osjećaja, nije ih briga ni za druge osjećaje. Oni druge gledaju samo kao sredstvo, gledaju druge samo kao izvor energije. Ja ovo danas čitanje koje govorim, to se ne radi o narcisu, možda ova osoba ima neke karakteristike međutim još uvijek postoji, postoje emocije u njenom srcu, a te emocije koje su u njenom srcu prema vama su zaista da vas ova osoba želi vidjeti sretnom. Ona se raduje kad ste vi sretni, ona s vama želi graditi. Ova osoba, jako joj se sviđa osjećaj vaše suradnje u bilo kojem smislu. Jer malo prije sam rekla, za mnogi od vas će vrijediti da ste vi tu osobu susreli prilikom neke zajedničke suradnje, nekakvog posla ili tako dalje. I ova osoba obožava surađivati s vama. Nekako radio je, ili to što god ona radi u društvu s vama, nekako joj je lakši, vedriji, plemenitiji. A također vi pridonosite tom radu, nekako imate skladne energije, kako da to još nadopunjujete se jako lijepo u tim nekim aktivnostima. Da, vi ovu osobu jako, jako ispunjavate srećom, zadovoljstvom i naprosto ne znam, nekako, ali to ima smisla, zato što, pošto ste vi ovdje u energiji one kraljice štapova i zvijezde,
vi sami producirate takvu energiju koja je prosperitetna, koja je ispunjavajuća ne samo za vas, nego za sve ljude koji su u vašem društvu. Znači, vi ste blagoslov svima koji su u vašem društvu, svima koji, posebno ako imate neku konekciju sa tim osobama, posebno ako imate neku duboku konekciju, vi energetski i emocionalno štitite te ljude. Vi im unosite puninu, radost, ljepotu, zaštitu, energetsku zaštitu. To nije mala stvar. Ova osoba je, ja bih rekla, ona se sad osjeća toga. Jedna od najljepših trenutaka koje je u životu imala i najsretnijih, to je bilo s vama. Ona zna da je s vama sretna. Ona zna da je s vama sretna, jer tamo ova osoba je iskusila, tamo smo imali onu 10 mačeva, ovdje imamo i 10 štapova. Znači, ova osoba je iskusila neke težine u životu. Iskusila je ona to. I zna da vi da je ispunjavate, da je činite radosnom. Ajde da vidimo još nešto što bi vam poručila ova osobica koja nam je izašla. Ajde. Kaže, stalno razmišljam o tebi i stalno me svemir podsjeća na tebe. To smo dobili onu poruku da je univerzum ne ostavlja na miru. Stalno je vraća na vas i stalno je ili čuje vaše ime ili naprosto stalno nešto je podsjeća na vas. Pita se, jesi li me napustila, jesi li me napustio, da li prije smo imali, da li razmišljaš o meni, da li me vidiš na taj način. Svašta ona se tu sad pita. Kaže, želio ili željela bih podijeliti svoju sreću s tobom. Željela bih podijeliti svoju sreću s tobom. Ti si uvijek u mom umu, bez obzira na sve. Kaže, iako smo odvojeni, ja te uvijek mogu osjetiti. Dakle, ovo čitanje prvenstveno će se odnositi na one od vas koji stalno, ali bez vašeg napora, bez da vi to stalno svjesno se trudite i razmišljate, osjećate prisutnost druge osobe. Znači, ako prirodno osjećate, naprimjer vi sad nešto 10 radite i osjetite prisutnost te osobe ili vam se pojavi u glavi čista mira, naročito ako tu osobu niste dugo vidjeli, ovo je čitanje za vas. I ta osoba, znači, ja vam to sad decidirano tvrdim, ako se ovo odnosi na vas, da ta osoba, znači bilo što gdje ste vi sad bili u proteklom vremenu, kad god dođete na ovo čitanje, bilo što ste radili, s kim god da ste bili, ovu osobu recimo niste vidjeli neko vrijeme i ta vam osoba iz čista mira dođe u misli. Ja vam decidirano sad tvrdim 120% da ova osoba također misli o vama svaki dan. Jer mi smo energetska bića, mi smo povezani, naročito smo povezani telepatski sa tim ljudima s kojima imamo duboke povezanosti. Zašto baš s tim ljudima imamo duboke povezanosti? To sam dragi Bog zna. Ali sigurno oni u našim životima nisu bez veze. Hajde da vidimo neki najvjerojatniji ishod prema ovoj energiji. Koji je najvjerojatniji ishod na dominantno koji bi se mogao dogoditi? Koji je najvjerojatniji ishod dominantno koji bi se mogao dogoditi za ovaj kolektiv? Vezano za ovaj odnos, za ovu priču koja nam je izašla. Nine of Winter. Dobro. Focusing on worst case scenario. Allowing worry to grow out of. Znači ovako. Ova osoba. Toliko još u njoj ima tih, da ne kažem čega, jel? Ili drugim riječima tih nekih strahova.
Došla nam je prije ona energija Nine of Swords i ovdje sad ovaj Nine of Winter, to je Nine of Swords. Ta Nine of Swords je gora od ove bure što je sad ovdje počela puhati. Ja ovdje čujem kroz prozor, zavija mi. Znači, to je energija koja ti ono kroz kosti ulazi, ta hladnoća. Ono što osjećam s ovom kartom je da su se traume koje postoje u toj osobi probudile u njoj. Zašto su se probudile? Da bi se iscijelile, da bi se otpustile. I ono što je najvjerojatnije da će ona još neko vrijeme doživljavati te traume. One neće biti ugodne jer te traume će biti malo pojačane i karmom koju ova osoba odradila u toj energiji. Dobro, znači neko vrijeme, naročito ako gledate sad u ovom zimskom periodu, kroz ovu zimu imat će ta osoba, dakle, suočavanje sa najdubljim strahovima. Da li će pobjeći? Mislim da neće moći tako lako pobjeći jer će stalno univerzum vraćati natrag, ne da bi je kažnjavao, nego da bi se ona toga riješila. Tamo negdje oko proljeća vidim da bi moglo doći do nekog rasta, do nekog otpuštanja konačnog te energije iz ovog energetskog polja. I da bi ova osoba napokon, ta vaša osoba mogla upotrijebiti tu energiju koja ju je toliko mučila za svoje vlastito dobro. Jer poanta je znati kako tu negativnu energiju naprosto pretvoriti da radi za tebe. To je to umijeće alkemije, koje vi mnogi znate, ali ta vaša osoba ne zna. I moguće da će uspjeti tamo negdje oko proljeća, ovdje mi ta energija izlazi, da će uspjeti naprosto izdignuti se iz te energije. Dobro, da vidimo što će onda to značiti za vaš odnos, pa ću s time završiti. The Sun, predivno. Ovo bi moglo značiti, ako vi imate duboku povezanost i ova osoba napravi to što treba napraviti, da bi to moglo se odraziti onda i na taj vaš odnos, odnosno da bi trebalo doći do procvata, odnosno do poboljšanja vašeg odnosa. I da bi ova osoba mogla poduzeti, jer ovo je izrazito muška energija, pokretačka energija, da bi mogla poduzeti neke korake iz te nove energije i nekakvo, znači može doći ili do nekog slučajnog susreta ili konkretnih koraka, jer ovdje vidim pozitivnu energiju, pozitivan ishod. Broj 19 može biti značajan, za povezivanje također možete napisati 1919, dakle nekakav, isto kao što ide sad priroda, ona je sad u zimskom periodu, nekakvih refleksija, promjena i tako dalje koje se događaju također i u unutarnjem svijetu ove vaše osobe, odnosno ove osobe koja nam je izašla u čitanju. Negdje oko proljeća moglo bi doći do procvata, kao što je, znači baš ova osoba će oponašati prirodu prema svom unutarnjem svijetu i tamo negdje onda po sredini godine moglo bi doći do promjene, jer kako se napravi unutarnji rad, tako se to očituje i na vanka. Znači, moglo bi doći do olakšanja energije u ovom vašem odnosu. Eto, drago mi je da smo završili s ovom pozitivnom prognozom. Evo, 43 minute, bome, vrijeme je otišlo. Dragi ljudi, hvala vam što ste bili tu do kraja. Želim vam svako dobro i eto ga, tu sam. Trebate li malo proniknemo u vaše individualne situacije, ako vas je ovo čitanje negdje dotaklo ili imate potrebu da malo pročačkamo dublje ili individualno za vas, znate već, javite mi se na moj mail plavadena@yahoo.com ili naručite direktno čitanje preko moje web stranice sjajno srce Dena HR.
Molim vas također pripazite na lažne profile koji kradu identitet i kopiraju, nude vam svašta, svega čega. Vi znate da to nije moj stil. Znači, ja vam nikad neću nametati nijednu svoju uslugu, niti ću vam pisati poruke, niti ću vam slati prijatelje. Znači, nemam ja kad to, razumijete? Niti je to moj stil. Vi naručujete čitanje ukoliko to želite, jer jedino ta čitanja tako imaju smisla. Ukoliko vi osjetite to želite, vi ga naručujete i to isključivo na ova dva načina koja sam rekla. Blokirajte te lažne račune, prijavite ih, molim vas, jer onda ako dovoljan broj ljudi to napravi, onda ne mogu oni raditi što hoće, jel? Eto, šaljem vam puno pozdrava, dragi moji, slušamo se i gledamo se. Bye bye. A je samo još jedan savjet za vas, općenito, ovdje su me ove Marije Magdalene karte privukle. Confusion. Nemojte se dati, znači vi možete osjećati energiju ove vaše osobe. Nemojte da vam to stvara konfuziju. Vi sve dobro radite i ostanite u onoj energiji lijepoj u kojoj jeste. Ova konfuzna energija je energija vaše osobe. To nam je sad tu vrlo jasno prikazano. I mnogi od vas se pitate, pa zašto ja osjećam tu osobu, pa zašto mi je u polju, pa zašto mislim o njoj? Zato što ona misli o vama, ali nije sve crno i bijelo, razumijete? Sad vi mislite na nju, ona misli o vama, nije to dovoljno. Neki procesi se događaju i moraju se dogoditi bez vašeg uplitanja. Vi lijepo samo i dalje rastite, razvijajte se, cvjetajte, budite svjetlo i nadograđujte se, unapređujte se i budite sve bolje i ljepše verzije vas samih, jer to vas čini stvarnima. Šaljem puno pozdrava, slušamo se i gledamo se. Bye bye, bok!